Dobar dan, poštovane gledateljice i gledatelji. Započinjemo s novom sezonom Radosne vijesti. U današnjoj emisiji donosimo vam reportažu o novostima iz svetišta u Vepricu, te prilog o katehetskoj ljetnoj školi za vjeroučiteljice i vjeroučitelje u osnovnim školama. Na zapadnom ulazu u Makarsku nalazi se svetište Gospe Lurdske Vepric, u koje kroz cijelu godinu, a osobito na uočnicu i blagdan Male Gospe, pohrli veliki broj hodočasnika iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, te s otoka kako bi se pomolili Majci Božjoj i iznijeli svoje prošnje i zahvale. Uoči ovogodišnje proslave Male Gospe, svetište je dobilo neke nove važne sadržaje. Most za hodočasnike, oslikanu blagavaonu i mozaik na zadnjoj postaji križnoga puta. S mostom je započelo zapravo preko jednog problema kojega smo imali tu u Vepricu prigodom dolaska tolikih hodočasnika, pogotovo ljeti, ovi koji idu za Međugorje. I oni su u velikom broju, kad bi tu dolazili, prelazili cestu sa našeg parkinga u svetište preko magistrale, prelazeći, nekad su se i događali neki incidenti, neki su ljudi bili oboreni od auta. I policija je sve to skupa bilježila i bio je dosta velik broj tih incidenata, a u isto vrijeme i prigodom prilazaka hodočasnika sa parkinga u svetište, zaustavlja bi se ljeti promet, tako da je dodatno uz ono što semafori na ulazu u Makarsku zaustavljaju promet i ovdje su hodočasnici to činili i ono dok krene kolona uvijek treba vremena i time se usporava promet i stvaraju te velike gužve. Pa je pokrenuta bila inicijativa i od strane policije, prometne policije naše županije, tadašnji načelnik Mijo Franjić je pokrenuo jednu inicijativu i napismeno da se tu nešto poduzme, da se spriječe ti incidenti ili eventualno da koga pogine tu na cesti. Prometna policija Splitsko-dalmatinske županije pokrenula je inicijativu kojoj su se pridružili Vepričko svetište, Splitsko-makarska nadbiskupija, grad Makarska i Hrvatske ceste, koje su nakon pripremljene dokumentacije sredstava natječaja napravile taj most. Poradi korone malo je kasnilo. Ove godine su u petom mjesecu otpočeli radovi, trebali su biti završeni do Velike Gospe, međutim dobrim dijelom i jesu, ali nisu skroz. I evo vidimo sad taj most koji je praktički skroz završen. Ostaje još neki detalji, ali tu je. Hodočasnički most još uvijek nema ime. Most se sastoji od dvaju potpornja izgrađenih od betona koji su potom obloženi u kamen. Na njih je postavljena metalna konstrukcija dugačka oko 25 metara, a u komadu je napravljena u Zagrebu i s velikim tegljačem prevezena u Vepric. Postavljena i montirana u ponoćnim satima tijekom jedne večeri, a promet je bio zaustavljen samo pola sata. S ove strane je lift iz razloga što nije bilo moguće za starije osobe i invalide napraviti onu rampu sa točno određenim zadanim usponom maksimalnim, pa se radi o lifta. S druge strane je napravljena rampa u nekoliko tih lomova da se dođe do one visine sa platoa do visine, do razine mosta i tamo nije trebao lift. U Vepricu je svjetski poznati umjetnik, otac Marko Ivan Rupnik i njegov Centro Aleti napravio nekoliko mozaika. Prošle godine napravio je u blagavaonici seriju freski od 8 prizora, a ove ju je godine završio sa još 2 prizora i uvodnom pločom s natpisom iz Svetoga pisma iz poslanice Kološanima. Ta u njemu je sve stvoreno na nebesima i na zemlji, vidljivo i nevidljivo bilo prijestolja, bilo gospodstva, bilo vrhovništva, bilo vlasti. Sve je po njemu i za njega stvoreno. Ovdje smo imali ideju da već duže vremena da se nešto napravi umjesto onih starih slika što bi na neki način pomagalo ljudima da i za vrijeme objeda dok gledaju slike okolo razmišljaju o tome što je to blagovanje, što je hrana, što je zajedništvo koje se događa za stolom, koje značenje treba imati. Pa evo, tema svih ovih prizora koje je Marko napravio ovdje na ovim freskama, nazovimo ih tako jer se tehnika na talijanskom zove a seco, ne a fresco, jest blagovanje i jest prinos. Tako da se može vidjeti na cijelom ovom nizu slika kako je sve ono što je prikazano na njima vezano i uz blagovanje i uz prinos
jer se po položaju ruku koje su tu u tolikom broju prikazane vidi na koji način čovjek ili prihvaća ili ne prihvaća taj Božji dar stvorenja i kako ga koristi. Prvi primjer gdje se vidi, recimo, u slučaju grijeha kako čovjek postupa i pristupa stvorenju koje mu je Bog dao kao dar, vidi se jedna Adamova ruka grabežljiva koja grabi za sebe, želi zadržati za sebe, ne podijeliti, ne darivati, nego prigrliti sebi, ugrabiti. Dok na drugim mjestima vidimo kako osobe koje prihvaćaju Gospodina i dar iz njegove ruke svega stvorenja, kako preko toga dara izražavaju svoju ljubav i svoje zajedništvo prema drugima. I tako je zapravo i Kristova Euharistija, koja nam je najveći dar, zapravo preko hrane dan taj novi život kojega je Krist nam donio, bogoljudski, u hrani da ga mi blagujemo. 10 freski donose prizore o prinosu i blagovanju. Prvi prizor je ovdje najprije stvaranje i ruka Boga Oca koji stvara, koji ispružene ruke i dariva sve ono što stvara. Nakon toga slijedi prvi grijeh Adam i Eva koji uzimaju plodove sa stabla koji su zabranjeni mimo volje Božje i mimo zajedništva s njime. Nakon toga slijedi prizor rada mukotrpnog koji proizlazi nakon grijeha, gdje čovjek mora u znoju lica svoga sebi priskrbiti ono što će jesti. Nakon toga imamo prinos Kristov u hramu, kad Josip i Marija donose dijete Isusa u hramu i tu je starac Šimun koji ga prima. Međutim, prikazano je u isto vrijeme i jedno, prema starom, jednom bizantijskom himnu, Kristov silazak nad pakao, gdje on zapravo, koji je potomstvo Evino, pobjeđuje potomstvo zmijino, ono što u početku bilo rečeno, ja zamećen rat između tebe i žene, potomstva tvoga i njezina. I tu Krist silazi nad pakao gdje ova zmija koja drži zapravo Adama i Evu u podzemlju i u paklu, zapravo biva zgažena, nekako piše izvanka, zgazit će ti glavu, nego Krist silazi unutra nad pakao i iznutra urušava pakao i oslobađa kao dobri pastir svoje izgubljene ovce. Poslije toga slijedi prizor one udovice siromašne koja je u hramu bacila sve što je imala od svoga žića kroz ona dva novčića, bacajući u hramski trezor ono što je imala. I tu vidimo te ruke koje su produžene, koje darivaju, gdje je otkupljeni čovjek konačno ponovno je poput Boga onaj koji dariva, koji se dariva i prihvaća Božji poziv i Božje zajedništvo. Dok tu vidimo apostole koji su malo rastrešeni, ne primjećuju uopće što se događa, dok je Isus onaj koji dobro vidi da je ta ubacila više od svih drugih koji su obilato od svog suviška ubacili u tu hramsku riznicu. Poslije toga slijedi prizor Kane Galilejske gdje je zapravo prikazana na neki način i posljednja večera i Kalvarija i prikazano je ono što je kršćanski brak, jer su ono dvoje mladenaca u Kani Galilejskoj, oni koji su tu na svadbi svojoj, ali su Krist i Marija kao Krist i crkva, jer Marija simbolizira crkvu, oni koji su za jednom novom gozbom koju oni priređuju preko Kristovo paskalnog otajstva i gdje se vidi zapravo smisao i braka, jer svaki brak i jest pravi kršćanski brak ukoliko sudjeluje u toj ljubavi između Krista i crkve, ono što Pavao kaže u poslanici Efežanima. Zato je Rupnik i stavio ovoga poslužitelja kod stola svetog Pavla, njegov lik klasični iz ikonografije. Dobro, nakon toga slijedi prizor duhova koji su prikazani kao u jednoj štruci kruha, gdje se vidi to zajedništvo koje se događa preko Euharistije unutar crkve. Svi mi koji jedemo od jednog kruha i pijemo iz jedne čaše, jedan smo kruh kao crkva. Poslije toga slijedi prizor kad Petar ima viđenje i sa raznim životinjama i gmizavcima koji silaze kao u jednom platnu, spuštaju se s neba i Bog mu zapovjeda: Petre, kolji i jedi. Petar se pomalo opire, nečka. Jedan Bog kaže: zar ti proglašavaš nečisti ono što sam ja očistio? I tu Bog zapravo proglašava čistim sve ono što je on stvorio. Dakle, nije više neki ljudski
pogled na stvarnost, pogled staroga čovjeka koji dijeli jedno od drugoga kao čisto i nečisto, nego novi pogled u kojem je sve od Božje strane očišćeno ono što je on stvorio. Nakon toga slijede dva prizora koja su napravljena ove godine. Jedan je od njih prizor u kojem vidimo i Isusa da liječi i zapravo uskriša onu Jairovu kćer, a s druge strane Petar onu košutu, kad kaže Talita kum, koja isto bila mrtva. Međutim, tu se vidi lijepo jer Petar stoji na Kristovim nogama, Petrova su stopala na stopalama Kristovi, da Petar, nakon što je prošao sam jednu preobrazbu i nakon što je sam kod duhova primio dar duha i postao i on dio ud Kristova tijela, tek tada, jer je jedno s Kristom, može činiti geste koje čini Krist kad uskrišava. Tako sad i Petar čini isto to. Prije nije mogao. I ovdje imamo sad, na ovom zadnjem prizoru, već sam spomenuo ova tri tajstvena posjetitelja kod Abrahama i Sare koji dolaze kod onog hrasta u Mamri, koji predstavljaju presveto trojstvo, gdje se vidi na kraju evo kako je i ona stvarnost prema kojoj mi idemo kroz cijelu povijest spasenja, prema tom Božijem promislu, nešto što ide svome cilju, što je Bog osmislio u svojoj viziji svega onoga što je imao prije nego li je stvorio svijet, kako će na koncu biti život vječni u nebu, stvarnost gozbe, gdje ćemo ponovo blagovati biti za stolom s Gospodinom. Za 14. postaju križnog puta Don Mijo Šurlin napravio je mozaik nalik Rupnikovim mozaicima. Riječ je o kopiji Rupnikovog mozaika koji se nalazi iznad ulaznih vrata u Rimski Caritas, za koju je Don Mijo dobio autorovo dopuštenje. Prije imali ovaj Kristov korpus u jednoj špilji koja se nalazila iza ove sadašnje kuće, gdje je završavao tada križni put. I kako je trebalo, nakon izgradnje nove kuće, postaje izmjestiti u drugom smjeru, jer nije bilo moguće vratiti ispred same nove kuće pod prozore. Onda smo se odlučili da ga skrenemo nakon osme postaje vamo u prirodu, kud inače ide cesta gdje se odvija svake godine procesija nakon proslave Male Gospe na Uošnicu, gdje ona ide procesija sa svijećama. Nadahnuće za mozaik dobio je u jednoj korizmenoj pobožnosti moleći križni put oca Marka Rupnika, gdje on, pišući o 14. postaji, govori o Kristovom silasku nad pakao. Već tada je bila ona godina milosrđa za koju on napravio onaj logo godine milosrđa, gdje upravo taj prizor je bio na onim panoima koje smo imali po svim crkvama. Međutim, ja sam među vremenu našao da je on napravio u Rimu iznad vrata ulaza u Rimski Caritas isti taj prizor, ali u obliku mozaika, ne u obliku slike, što mi se više svidjelo. I još treća stvar koja je nekako podudarala se sa svim time i meni bila jedna napast da se krenem u izradu ovoga, je ta da su oni ostavili, ove kad su radili svoje mozaike u Vepricu, dosta materijala nakon mozaika, bilo rasuto, bilo u komađama koji su bili mozaici isječeni, što ono što je viška bilo, i tu je bilo onako i zlata i kamenja i porculana. I onda mi je došla ideja da, eto, da bi se moglo napraviti upravo taj logo godine milosrđa, taj prikaz silaska nad pakao, koji bi zapravo pokazao što se događa nakon Kristove smrti i polaganja tijela u grob. Gdje je Krist tada? U nekim je crkvama posebno istaknuto tajstvo Velike subote, kad je Krist u grobu. Rupnik kaže da je tada Krist izuzetno aktivan, silazi nad pakao. Otac ga je poslao da prođe kroz križ i smrt, te da kao dobri pastir dođe do Adama i ostalih svojih izgubljenih ovaca. Dolazi Adamu, stavlja ga na sva ramena i nosi u kuću očevu. Jer taj prikaz Kristova silaska nad pakao je jedan od prvi prikaza u kršćanskoj umjetnosti Kristova uskrsnuća. Jer Krist, kako kaže zapravo suprotno od onoga što mu govore na križu, nije došao da spasi sebe, kako mu kažu spasi sebe, nego je došao da nas spasi.
E i tu se vidi da Kristovo uskrsnuće nije samo njegova pobjeda osobna pred smrću, jer je se on izvukao iz smrti, nego je došao da nas izvuče iz smrti. I tu se vidi zapravo naša sudbina. A u duhovnom smislu se to dogodilo na našem krštenju, a događa se i na svakoj jednoj ozbiljnoj temeljitoj ispovjedi kad smo preko grijeha završili u smrti. Ovaj prizor gdje nas Krist preko sakramenta ponovo kao dobri pastir vraća iz toga ropstva grijeha, i na neki način ovaj prizor, ja ga osjećam bar u svom iskustvu svoga života kao nešto što se sa mnom dogodilo, gdje me on bez moje ikakve zasluge zapravo izvukao iz nečega gdje se ja bio u ropstvu grijeha i zablude neke svoje. Oko mozaika i Kristova korpusa napravljena je u obliku kruga ograda sa šiljcima, a oko nje je klecalo. Ograda izgleda kao donja čeljust u ribe koja je otvorila svoja usta, a to upravo predstavlja ono što je Krist rekao. Kao što je Jona bio 3 dana i 3 noći u kitovoj utrobi, tako će i Sin čovječi biti 3 dana i 3 noći u utrobi zemlje. Te je Kristove riječi iz Evanđelja stavio na vrh ploče koja drži korpus. Koje ti znamenje činiš pa da ti vjerujemo? Onda Isus kaže, ovom naraštaju neće se dati nijedan znak doli znak Jone proroka. I ovo je pravo znamenje koje Isus daje, ono središnje što on došao izreći, zapravo njegovo paskalno tajstvo. I evo, to je bilo zapravo manje više ono što se odvijalo. Eto, mučili smo se, pomalo radili kako smo znali, djelatnici svetišta i ja s njima, i nakon 3-4 godine evo, ovo je došlo na svjetlo dana kako je. U stilu starih postaja napravljene su i nove postaje križnoga puta od 9. do 13. postaje. Sada je sve spremno za proslavu Male Gospe. U organizaciji Nacionalnog katehetskog ureda Hrvatske biskupske konferencije i Agencije za odgoj i obrazovanje 30. i 31. kolovoza održana je katehetska ljetna škola za vjeroučiteljice i vjeroučitelje u osnovnim školama. Pod zajedničkom temom Bliskost riječi u nastavi na daljinu o govornim kompetencijama u online nastavi, škola se zbog provedbe mjera zaštite od koronavirusa održavala online. Na katehetsku školu prijavilo se više od 450 vjeroučitelja iz cijele Hrvatske koji su aktivno pratili cjelokupni dvodnevni program. Nakon uvodne molitve pozdravnu riječ uputio magistar Josip Periš, voditelj programsko-organizacijskog odbora katehetske ljetne škole i predstojnik katehetskog ureda Splitsko-makarske nadbiskupije. Ukazujući na rezultate recenzentnog istraživanja, ukazao je na činjenicu da učenici školu ne shvaćaju samo kao mjesto usvajanja znanja i vještina, već i kao životni prostor druženja i prijateljstva, kontakata i međusobnog obogaćivanja. Stoga su prema njegovim riječima izgovorena i pisana riječ kao i razvijanje govornih kompetencija itekako važni za katehetski i vjeroučiteljski poziv koji na poseban način odgaja djecu i mlade. Pozdravnim govorom obratili su se i doktorica Dubravka Brezak-Stamač, ravnateljica Agencije za odgoj i obrazovanje, te monsignor Đuro Hranić, đakovačko-osječki nadbiskup i predsjednik Vijeća HBK za katehizaciju i novu evangelizaciju. Govoreći o rastu bliskosti usporedo s rastom međusobne udaljenosti, monsignor Hranić je naglasio da ono što nam se donedavno činilo po sebi razumljivim, odjednom je postala naša najveća preokupacija. Nismo mogli ni zamisliti kako će nas udaljenost toliko približiti, a nemogućnost bliskih susreta probuditi u nama duboku čežnju za drugima. U radnom dijelu održana su 2 predavanja. Pročelnik Odjela za komunikologiju Hrvatskog katoličkog sveučilišta, profesor dr. Jerko Valković, govorio je o kršćanstvu na pragu virtualnog kontinenta, izazov za promišljanje i življenje vjere. Podsjetivši na povijesnu činjenicu inkulturacije kršćanstva u židovski i antički svijet, profesor Valković je naglasio kako se kršćanska civilizacija ponovno nalazi pred izazovima ulaska u novu kulturu. Pri tome je istaknuo drugačije okolnosti, te citirajući papu Benedikta XVI, ovaj izazov nazvao novim virtualnim kontinentom. Ne nudeći gotova rješenja i recepte, profesor Valković je pokušao pobuditi pitanje i otvoriti perspektive promišljanja na zadanu temu. O kreativnosti i jeziku online izlagao je književnik i pjesnik Miroslav Mićanović.
Naglasio je da unatoč novim okolnostima pandemije i neizvjesnosti neka se pitanja i sumnje ponavljaju, te se moramo odlučiti za očuvanje onoga jezika koji poznajemo, kojim se služimo i koji nam služi. Samo uz pomoć hrabrosti čitanja i pisanja možemo u igri oznake i označenoga dobiti mogućnost za našu kreativnost, zaključio je Mićanović. Poslijepodnevni program prvoga dana osmišljen je u obliku okrugloga stola o temi komunikacija na daljinu, što kažu psiholog, pedagog i edukacijski rehabilitator. U svom izlaganju psiholog Hrvoje Maleković istaknuo je situaciju u kojoj angažirani i kreativni učitelji moraju osvojiti pažnju učenika te steći njihovo povjerenje. O odnosu pedagogije i tehnologije govorila je doktorica Snježana Mališa s odjela za komunikologiju Hrvatskog katoličkog sveučilišta, naglasivši kako svaki oblik obrazovanja zahtijeva razumijevanje prirode medija s ciljem oblikovanja obrazovnog okruženja. Profesorica doktorica Zrinka Stančić s Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta u Zagrebu govorila je o radu s učenicima s teškoćama, ističući inkluzivnost kao imperativ današnjega vremena u kojem edukacijsko uključivanje djece s teškoćama daje priliku stjecanja teorijskih i praktičnih znanja. Okrugli stol u trajanju od gotovo 3 sata zaključen je tematskom raspravom u kojoj su predavači stručno odgovarali na brojna pitanja vjeroučitelja. Drugoga dana škole održana su također 2 predavanja. O temi ravnatelj online govorio je Tomislav Filić, ravnatelj osnovne škole Augustina Harambašića u Zagrebu i vjeroučitelj po struci. Istaknuo je između ostaloga da od pojave pandemije te potresa u sjevernim dijelovima zemlje, ravnatelji na poseban način moraju voditi brigu o sigurnosti odvijanja života i rada u ustanovama kojima upravljaju. Predložio je suradnju Nacionalnog katehetskog ureda HBK i drugih nadležnih institucija kroz organiziranje stručnih usavršavanja za ravnatelje na kojima bi se isti osposobljavali za vođenje ustanova na principima bogate kršćanske tradicije vođenja ljudi i upravljanja dobrima. Drugo predavanje pod nazivom Govorne kompetencije u nastavi na daljinu održao je dr. Siniša Kovačić, glavni urednik Hrvatske katoličke mreže. Naglasio da je cilj govornika poučiti slušatelja, ali ga i zabaviti ili ganuti, što je još u antičko vrijeme definirao Ciceron. Predložio i demonstrirao nekoliko vježbi za vokalnu higijenu. Pri tome istaknuo kako pozornost treba usmjeriti na jačinu glasa, intonaciju, artikulaciju, tempo, disanje i dikciju. Nakon zanimljive i vrlo dinamične tematske rasprave po održanim predavanjima, poslijepodnevni i ujedno završni dio katehetske ljetne škole sadržavao je konkretne primjere dobre prakse u kojima je 8 vjeroučitelja vjeroučiteljica putem video prezentacije ukazalo na prednosti i nedostatke pojedinih oblika online komunikacije. Katehetska ljetna škola završila je kratkim zaključkom zahvalom organizatora svim predavačima i sudionicima, osobito zbog brojnih komentara vjeroučitelja kojima su izrazili zadovoljstvo odabranom tematikom, koncepcijom i cjelokupnom organizacijom škole. U srijedu 8. rujna slavimo blagdan Male Gospe, to jest blagdan rođenja Blažene Djevice Marije. Svečano će biti diljem Splitsko-makarske nadbiskupije, a osobito u Gospinim svetištima u Solinu i Vepricu. U Vepricu na uočnicu blagdana misno slavlje predvodio je Splitsko-makarski nadbiskup koadjutor monsignor Dražen Kutleša, a u Solinu na sam blagdan 8. rujna euharistijsko slavlje u 10 sati predvodi Splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić. Pod podnevno misno slavlje u 18 sati predvodi monsignor Ranko Vidović, hvarski biskup. Katolički bogoslovni fakultet u Splitu, Teološki fakultet u Ljubljani i Katedra za religioznu pedagogiju i vjeronaučnu didaktiku u Pasau organiziraju međunarodni znanstveni skup o temi Probuditi kreativnost, izazovi učenja i poučavanja u kontekstu pandemije i migracija, koji će se održati 10. rujna na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu. Skup će okupiti 29 stručnjaka iz Hrvatske i inozemstva, a otvoren je za javnost uz poštivanje mjera. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Do sljedećega puta u isto vrijeme. Lijep pozdrav!